Možeš odglumiti osmijeh, ali ne možeš odglumiti svoje osjećaje. Možeš se smijati, ponašati se kao da je sve u redu i izgovarati prave riječi, ali duboko u sebi znaš istinu. Koliko god se trudio sakriti, tvoje srce zna što osjeća. I ponekad, ljudi koji te zaista vole i brinu o tebi to mogu vidjeti, bez obzira koliko se trudio prikriti. Nije sramota ne biti dobro. Ne moraš uvijek nositi masku sreće. Pravi osjećaji ne mogu se zauvijek potisnuti, jer prije ili kasnije pronađu svoj put prema van. I to je u redu. Ono što je zaista važno nije skrivanje iza lažnog osmijeha, već pronalazak načina kako se nositi s onim što osjećaš. Kako pronaći olakšanje, podršku i put prema istinskoj sreći. Ako ti se sviđaju ovakvi sadržaji, zaprati me za još inspirativnih misli i motivacije. Tvoj put do bolje verzije sebe počinje sada.